Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Stjepan Lice, mir vam i dobro. Domovina je u nas zanemarena riječ. Premda i tekako živa u srcima nebrojenih, u onome što nazivaju javnošću, nije odviše prisutna. Onima koji oblikuju takozvanu javnost, ona je nerijetko nepoželjna, čak zazorna. Sve što čovjeka ukorjenjuje, obitelj, vjera, domovina, dovodi u pitanje, ugrožava njihove namjere. Odsutnost njihove dobre volje, jer iz ukorijenjenosti rastu osobnosti, razvijaju se i plodnošću darivaju ovaj svijet. Zahvalnost čovjeka ukorijenjuje na osobit način. Zahvalnost za obitelj, vjeru, domovinu. Zahvalnost, ona iskrena, neproračunata, određuje, obvezuje i nadahnjuje čovjeka. Zahvalnost je pamćenje čitavim bićem, otvorenost životu čitavim bićem. Zbog toga trenuci posađeni, ukorijenjeni u zahvalnost, razrastaju se u vječnost. Značenje domovine poznato je samo zahvalnom srcu. Srcu koje poštuje naraštaje koji mu prethode i koje se ne umara u ljubavi prema domovini, jer ljubav prema domovini oblikuje ljudsko srce. Zamreli ljubav prema domovini, zamrijeće i ljudsko srce. Svaki čovjek ima dvije domovine. Jedna se rađa i živi iz Božje ljubavi, druga po majčinskoj, roditeljskoj. Obje se nastanjuju ljudskom biću i žive u svijetu kojem čovjek prolazi. Prostor u kojem je rođen, zauvijek ga određuje, zauvijek oplemenjuje ili barem na plemenitost potiče. Svjetlost, zrak, zemlja, mirisi i zvukovi domovine riječiti su na osobit način. Život čine razgovjetnim. I kamo god čovjek išao, gdje god se zatekao, njegova će ga domovina slijediti i tješiti. Domovina je poput zagrljaja, i ona Božja i ona ljudska. Onaj tko se raduje tom zagrljaju, onaj tko ga u svemu pamti, prepoznaje njegovu prostornost, njegovu toplinu i snagu, te nikada neće biti beskućnik u svojim danima. Njegovo će srce uvijek prepoznavati domovinski blagoslov. Kome pjevamo svoje pjesme? Onome kome dajemo i od koga primamo svoje srce ili onome čije srce skučeno? Onome tko je život otklonio od svoga srca? Duša nam prepoznaje kome pripada naša pjesma. Nju nije moguće prevariti, izigrati. Kamo god naši koraci išli, ona uvijek teži prema životu. Smisao i snaga domovine je u tome da sabire, ne da isključuje. Domovino moja, srce moje drago, pjevala je hrvatska književnica Sida Košutić, koja je i kroz svoje stradanje upoznala stradanja svoje domovine i prije Drugoga svjetskog rata, i za vrijeme njega, i poslije njega. I dok značenje domovine kod nekih blijedi nestaje, ona je usred boli, usred patnje, koja joj snalazi domovinu, svjedoči o svom postojanom prijanjanju uz nju, o svome predanju. Njezin život nimalo nije izdvojen iz njezinog zavičajnog okruženja, iz povijesti njezine i naše domovine. U to su naravno uključeni i bol i patnja, ali ne odluči li se čovjek za domovinu, postaće bezličan, lišen osobnosti, jer čovjekova osobnost se tka i od domovinskih niti.